Poštovani gledatelji televizije Dalmacija, dobro večer vam. U novom smo izdanju emisije Otvoreni studio, a večeras za kraj godine pričamo o uspjesima u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Naime, s nama ovdje u studiju prvi čovjek naše županije, prostorno najveće, gospodin Blaženko Boban, župan Splitsko-dalmatinski. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer vama i svim vašim cijenjenim gledateljima i dopustite na samom početku da zaželim vašim gledateljima, vama, svima ovdje u studiju, sretan i blagoslovljen Božić te nadamo se uspješnu 2023. godinu. Gospodin Boban, evo mi se pridružujemo također tim čestitkama, a ono pitanje za vas, evo godina iza nas bila dosta burna, na neki način polako zaboravljamo pandemiju. Jeste li zadovoljni učinjenim i što bi posebno istaknuli? Pa ja bih to podijelio u dvije grupe. Prije svega na nacionalnoj razini, uistinu onako kako je to i najavljeno, bila je godina isporuke. Sjetit ćemo se i Pelješkog mosta, i eurozone, i Schengena, unatoč svim problemima i potresima i poplavama, požarima i sve što je na neki način zakačilo i Hrvatsku, ali i velikom broju projekata iz europskih fondova i privučenih sredstava. Ja ću posebno naglasiti projekt Zaželi. Rijetko ga ljudi ističu zato što možda nije financijski tako sveobuhvatan koliko su ovi projekti o kojima smo govorili, ali ono što je cilj dotiče svakog građana i to dotiče građana koji su slabije zaposlivi, teže zaposlivi u ovoj situaciji, a s druge strane pomaže se kroz taj projekt onima koji su sami, napušteni i osamljeni, imaju nekoga ko će im dati ruke. Ne ističem ga tek tako da bi ga istakao, nego iz razloga što je naša Splitsko-dalmatinska županija najviše financijskih sredstava povukla iz projekta Zaželi. E sad, drugi segment je naravno rad unutar Splitsko-dalmatinske županije. Ova godina je bila, ja ću reći, dosta solidna, gotovo vrlo dobra godina, zato što smo realizirali niz aktivnosti, niz projekata. Opet možemo podijeliti u dvije podgrupe, projekti i programi. Ako govorimo o projektima, onda ćemo se sjetiti i skrivenih habitata, odnosno interpretativnih centara, i Dugopolja, i Jadro, izvor života, i Biševo, Modre spilje. Sjetit ćemo se da smo, evo, Fajspil, gotovo pri samom kraju, jedan od najvećih regionalnih centara za sigurnost stanovništva na području jugoistočne Europe, pa se lako možemo sjetiti i centara kompetencija, turističko-ugostiteljska škola, projekt vrijedan 180 milijuna kuna, obrtno-tehnička škola. Vratit ću se na turističko-ugostiteljsku školu. Ona će biti centar za obuku mladih ljudi u svim segmentima turizma, svim djelatnostima koji se vežu na turizam i ona će biti referentni centar za cijelu Hrvatsku. To je posebno bitno i važno. A onda niz aktivnosti kroz luke, sjetit ćemo se luke u Kaštel Starome, pa Sućurju, trenutno se gradi Omiš, gradi se trenutno Milna i kad tome dodamo prethodne projekte, mi smo došli na brojku od 17 luka u našem priobalju i našim otocima. Niz prometnica županijskog ranga koje su ili obnovljene ili izgrađene nove, a isto tako želim posebno istaći i projekte i programe koji se dotiču gotovo svakog građana na području Splitsko-dalmatinske županije. Neizostavan projekt, Tu je tvoj dom, samo ove godine je potpisano 69 ugovora ukupne vrijednosti gotovo 5,5 milijuna kuna. Time smo dosegli brojku od 225 mladih obitelji koji će ili ostati ili se vratiti u Dalmatinsku Zagoru. Za to smo u proteklom periodu potrošili, odnosno nismo potrošili, nego pametno iskoristili preko 22 milijuna kuna. Na to sam dograđuje projekt Budi tu, pa malo i srednje poduzetništvo. Samo ove godine 356 ugovora za malo i srednje poduzetništvo potpisano, gdje smo sufinancirali sa gotovo 8,5 milijuna kuna. I onda smo uveli neke nove projekte koje će biti projekti za budućnost, a krenuli smo već u ove godine, a to su solarne elektrane na vlastitim obiteljskim kućama. Ove godine smo potpisali preko 130, odnosno točno 136 ugovora. Trostruko više sredstava smo osigurali u proračunu za 2023. godinu, ali i dovršili projekte na vlastiti našim objektima, tako da već iza nove godine krećemo u izgradnju solarne elektrane na našoj zgradi u Domovinskog rata 2 i
tako ćemo nastaviti po našim školama i po našim objektima koji su u vlasništvu Splitsko-dalmatinske županije, bile ispostave ili bili objekti doma zdravlja ili škola. To je na neki način nas se prisvijestila i ova kriza i zelena energija, potrebitosti tih projekata. Vidjeli smo, i ja ću reći da smo mi za 2 godine imali takav pokušaj za obiteljske kuće. I slovom i brojkom javilo nam se svega 12 ljudi. Nije bila svijest kod ljudi da je to nužno i potrebno, premda smo mi imali i tada volju. Ove godine se javilo preko 250 ljudi. To je dobar indikator da smo u pravom smjeru što se tih aktivnosti treba. Što se tiče pomorskog dobra, drago mi je da je u pripremi, odnosno da je prošlo javno savjetovanje novi zakon o pomorskom dobru iz razloga što je niz aktivnosti u tom novom zakonu ugrađeno baš iz našeg pravilnika koje smo 2017. donijeli još na Županijskoj skupštini i gdje svi relevantni čimbenici koji ozbiljno pristupaju toj problematici, koji sagledavaju tu problematiku, su na neki način vidjeli da je to pravi smjer u zaštiti tog prirodnog bogatstva kojeg smo naslijedili od naših starih, dužni smo ih i ostaviti na generacijama iza nas. I trebamo sačuvati. Gospodine Bobane, evo sad je usvojen novi proračun po prvi puta u eurima, 335 milijuna eura, 7,1% ako sad ne varam veći od onog prošlogodišnjeg i istakli ste poglavito to da će biti zeleni i razvojni. Kažete sad solarne elektrane, je li uopće sve to radite vezano i za osnivanje Dalmatinske energetske agencije? Idete u tome smjeru i rekli ste sami da se građani javljaju. Bio je poticaj od nekih 15-20 tisuća kuna i ljudi žele imati napokon svoju neovisnost što se tiče energetike. Da, upravo tako, proračun je veći negdje za 7,1-2%, kao što ste rekli, iz razloga što su nama je osnovni prihod u proračunu porez na dohodak. On je uistinu, što znači da je broj zaposlenih ljudi na području naše Splitsko-dalmatinske županije veći. To se osjetilo i kroz rebalans proračuna. On je bio nikad veći, ako se ne varam, 18,8%. Najveći, to nam je bio, pa reći ću, signal da tako planiramo i proračun za 2023. godinu. Da, mi ćemo ga usmjeriti u 3 segmenta. Naravno, nastavit ćemo demografske projekte jer smo vidjeli da u protekle, odnosno 2 do 3 godine, već polako daju određene rezultate, jer među prvih 10 lokalnih zajednica u Republici Hrvatskoj po statističkim podacima čak 4 su lokalne zajednice koje imaju demografski plus s područja naše Splitsko-dalmatinske županije. I to nam je smjerokaz da moramo tome posvetiti još više napora i još višu pažnju, pa i više materijalnih sredstava, iz razloga što svi ovi projekte koje gradite i radite, a čemu će oni služiti ako neće biti čovjeka za 10, 15, 20 godina tu? U konačnici, ako neko neće uživati u ti ljepotama dalmatinske provanse ili hrvatske provanse. Zbog toga je to smjer od kojeg nećemo odustati i još intenzivnije idemo naprijed sa dogradnjom projekata i Budi tu, sa dogradnjom projekata i za studente za prijevoz željeznicom, gdje smo uspjeli s Hrvatskim željeznicama dogovoriti da imamo i noćne vlakove. Petak popodne studenti iz Zagreba će moći doći u svoj kraj i nedjelju navečer vratiti se nazad na svoje studentske, đačke ili radne obveze u Zagrebu. Sad kad ističete studente, evo samo moram vas prekinuti, moram naglasiti da ste u ovom trenutku prihvatili amandmane i oporbe. Upravo da studenti koji su u našem gradu, mi se hvalimo da smo sveučilišni grad sad preko 22.000 studenata, da imaju zdravstvenu skrb. To će županija financirati? Da, to će financirati županija u najvećem dijelu u dogovoru s našim domom zdravlja. Naime, jer vratit ću se na to kad ste me već pitali vezano za amandmane. Ono što ćemo, sad smo u izmjeni poslovnika rada Županijske skupštine, u pripremi izmjene poslovnika rada Županijske skupštine i mi ćemo to i ugraditi i u poslovnik. Ja ću predložiti, naravno, što će radno tijelo Splitsko-dalmatinske županije prihvatiti. Vidjet ćemo, Skupštine Splitsko-dalmatinske županije, to ćemo vidjeti, ali ja ću predložiti, kao što jeste to u većini županija, da se amandmani na proračun trebaju dostaviti najkasnije 48 sati prije od početka održavanja sjednice. Naime, vama je bila transparentnost bez problema, je li tako? Bilo na javnom sazivu? Tako je.
mi nismo imali nikakvih problema sa amandmanima koji su nam došli dan, dva ili tri ranije, neovisno od toga s koje su opcije došle političke. Je li to oporba, pozicija ili opozicija. I zbog toga smo, ja mislim, više od 2/3 amandmana prihvatili. Svi oni amandmani koji dolaze na samoj sjednici, bez da prođu u proceduru stručnih službi i da se vidi gdje, kako je moguće skinuti, negdje postaviti amandman, zasigurno je stvar politikanstva. I to neće proći. To neće proći. Međutim, vjerojatno i među tim inicijativama ima nekih amandmana koji su prihvatljivi. Mi smo u proračun za iduću godinu, recimo, sagledali neke amandmane koje smo imali 2022. godine na ovaj politikanski način, ali smo vidjeli da u srži biti imaju nešto dobro u sebi i ugradili samostalno u proračun za 2023. godinu. Naime, teško je pročitati preko 1000 stranica, ako se ne varam, bilo je samog proračuna. A što se tiče transparentnosti, mislim da mi već imamo 2 godine zaredom da smo jedna od najtransparentnijih županija u Republici Hrvatskoj, imamo i sva 3 segmenta mjerenja po tom Državnom statističkom zavodu ocjenu odličan i na to smo ponosni. Ja moram reći da je naš proračun bio po zakonu na javnom savjetovanju 30 dana, da je naš proračun objavljen i na svim stranicama, svim portalima, svagdje je bio viđen, čak 25 dana prije nego je bio na usvajanju, svi su mogli, a poglavito županijski vijećnici, dostaviti amandmane, kao što je to veliki dio županijskih vijećnika uostalom i napravio. Tako ćemo raditi i u buduće. Vratit ću se na ovo temeljno pitanje vezano za proračun 2023. godine i rebalans i posvetit ćemo dodatnu pažnju toj zelenoj energiji koju ste me pitali u samom pitanju, jer vidimo u energetskoj krizi koji su tu probleme oko toga. Zato sam rekao da ćemo mi 3 puta više, osigurali smo 3 puta više financijskih sredstava nego li smo imali po rebalansu ovog proračuna u ovoj godini. A planiramo sve naše buduće objekte koje budemo gradili i radili, ugraditi zeleni certifikat i da na taj način dobivaju građevinsku dozvolu, a objekte koje imamo izgrađene, poput naše u Domovinskom rata 2 škole, o čemu sam već govorio, ćemo krenuti, i tu smo osigurali gotovo 5 milijuna kuna, krenuti u izgradnju solarnih elektrana na krovovima tih objekata. Gospodin Boban, vaš i drugi mandat obilježilo je ravnomjerni razvoj županije. Kažete, treba raditi na demografskoj promjeni, vidimo da već polako se vide rezultati, međutim, građani kad se žele vratiti u ruralne krajeve imaju 3 uvjeta. Posao, zdravstvena skrb i javni prijevoz. U kojoj smo sad situaciji? Je li možemo to omogućiti? Koji su planovi za dalje u tim segmentima? Da, što se tiče posla, ne možemo očekivati da negdje u Dalmatinskoj Zagori, gdje je mali broj naseljenih ljudi, imamo neke velike tvornice, gigantske ili ne znam što. To je teško očekivati, to je na tržištu teško od bilo koga tražiti i očekivati. Ali možemo raditi kroz poticaje malog i srednjeg poduzetništva i možemo raditi kroz poticaje samozapošljavanja. To je jedna nova kategorija koju ćemo uvesti u 2023. godini. U poticaju samozapošljavanja i obrtništva i OPG, malog i srednjeg obrtništva kao i OPG-ovaca. Samo u ovoj godini ponovit ću 356 ugovora iz malog i srednjeg poduzetništva i negdje oko 125 ugovora iz sfere OPG-ovaca. Jedan od kriterija je izmijenjen u svemu tome. Svi oni koji su ove godine dobili poticaj moći će i do godine dobiti ponovno poticaj, to je ta promjena, uz uvjet da ima jednu zaposlenu osobu. Pa makar to bila i obiteljska osoba, jer je jedna manje osoba na Zavodu za zapošljavanje. Kažu da vaši ti programi su rezultirali sa preko 2200 novouposlenih djelatnika. Da, u posljednje 4 godine 2200, dakle ne samo prošle godine, nego od kad smo krenuli s tim projektom za 4 ili 5 godina, negdje oko 2200 novo zaposlenih, odnosno samo zaposlenih radnih mjesta je pokriveno i na taj način ćemo krenuti i na ovaj način da ti poduzetnici mogu i dogodne se kandidirati uz uvjet da imaju jednu novo zaposlenu osobu. Naravno, mi imamo i sustav kreditiranja velikih poduzeća, pri tome ne mislimo na gigante, jer mi kamatu
koja se nalazi na tržištu, ona je ovu godinu bila negdje između 2 i 2,5%. Mi sufinanciramo kamate sa 2%, odnosno smanjimo kamatu poduzetniku gotovo do 0,7% i jako veliki broj ljudi smo imali u opticaju gotovo 6 milijardi sredstava, a mi smo iz vlastitog proračuna izdvojili negdje oko 9 miliona kuna. Što je sa zdravstvenom skrbi? Evo sad... Aha, pardon. Dobro ste rekli, bilo je u vašem pitanju, ali evo, odnesu nas druge teme. Što se tiče zdravstvene skrbi, mi uistinu, što se tiče opremanja prostora, što se tiče otvaranja i nabavke novih uređaja, pa evo, mi smo jedan od prvih domova zdravlja koji je nabavio najsuvremeniji CT i što me još više veseli, što smo osigurali u državnom proračunu za iduću godinu 8 miliona kuna za nova 2 CT uređaja koja će biti disperzirana van grada Splita, negdje po našoj županiji, dogovorit ćemo sa lokalnim čelnicima, ali problem je nama u kadrovima. Nažalost, u neka vremena nazad, 5, 6, 7, 8, 9 godina, 10, nije se predavalo pažnje specijalizacijama u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Ako je bilo specijalizacija, ljudi su odlazili u bolnice ili u Zagreb ili eventualno vani. I zato me veseli novi pravilnik unutar nove reforme o zdravstvu, da tamo gdje vršiš specijalizaciju, tamo gdje te neko plaća tu tvoju specijalizaciju, si dužan odraditi određeni broj godina. Taj segment me veseli. Ja ću reći da smo mi u posljednje 2 godine sufinancirali, mi iz županije vlastnim sredstvima gotovo 38 specijalizacija. Ali, nažalost, kad ljudi završe tu specijalizaciju, odlaze gdje im vjerojatno ili financijski bolje, možda lakše, možda vide bolji napredak u svojoj karijeri liječničkoj i tako dalje. Zato je to jako bitno. I nama je problem trenutno sada nabavka. Ravnatelj Doma zdravlja Marko Rađa, Dijana Lujetić, pročelnica i mi svi skupa u županiji uistinu se trudimo nabavljati kadrove. Imamo nekih naznaka da u segment pedijatrije ćemo čak 2 nova pedijatra dobiti i to iz KBC-a. To je lijepa informacija, poglavito za Solin, je li tako? Tako je, u Solin. To nas veseli u istinu, ali znate, mi donedavno, to je bilo poznato svagdje u Sućurju na Hvaru, gdje je i lokalna zajednica se maksimalno uključila, pa je uz sve prihode i primanja koje je djelatnik tamo imao, opet nitko nije htio doći, pa je lokalna zajednica osigurala smještaj i hranu i još bonusa 50.000 kuna, da bi na kraju došla liječnica iz Makedonije i na taj način, na svake moguće načine, evo, pokušavamo to pokriti. Radili smo i na hospicijima. Danas je poznato da je hospicij Matošić ovdje u suradnji, evo, i u zahvalu zaista i sestrama Matošić, hvala im do neba, počivale u miru, ali i gradskom vijećniku Anti Zoričiću i još nekim ljudima koji su na tome maksimalno radili. Premda su one taj objekt, odnosno taj prostor za tu namjenu ostavile gradu Splitu, ali mi smo osjetili potrebu uključiti se u tu aktivnost i na neki način skupa sa gradom Splitom, evo, tada u koordinaciji s gradonačelnikom bivša Andro Kostulovića, doveli objekt do kraja. Međutim, to nama nije jedini hospicij. Mi imamo hospicij i u Sinju, imamo hospicij u Imotskoj, imamo hospicij u Makarskoj i na Braču. I sve sufinancirate? I svi ti hospiciji su u sastavnom dijelu našeg Doma zdravlja i rade evo, tako kako rade. Nažalost, ja bih bio sretniji da su prazniji kreveti, ali nisu. Nažalost. Gospodin Boban, idemo dalje sa pričom prijevoza. Radite master plan u sklopu partnera i grada Splita i Šibensko-kninske županije. Hoće li to riješiti ovaj problem iseljavanja? Mladi žele se vratiti, ali ipak žele da im djeca imaju priliku doći do aktivnosti u nekim drugim gradovima. Da, dobro ste rekli, do aktivnosti, jer što se tiče redovnog sustava obrazovanja, oni imaju osiguran prijevoz i to je van ovog segmenta javnog prijevoza. Mi radimo master plan, na zadnjoj sjednici Županijske skupštine smo prezentirali po zahtjevu vijećnice Maje Krčom, prezentirali, naglasit ću oporbene vijećnice, prezentirali dokle smo došli s master planom. Ja očekujem da negdje u rano proljeće ga imamo na snazi i da kroz taj master plan napravimo mrežu, potpuno novu mrežu javnog prijevoza gdje bi pokušali i sa prometom, ali i sa svim ostalim tvrtkama
koje će biti zainteresirane na javni poziv da se uključe, ali na način da to bude i ekonomski isplativo. Ne može biti ekonomski isplativo ako autobus od 52 mjesta, veliki autobus ide, da nikoga ne iskoči, ide u Zelovo ili ide u Dugobabe ili ide negdje u neko selo gdje prevozi jednog ili dva putnika. Svjesni smo toga. Ali se može reorganizirati i to će nam master plan pokazati da ide mali kombi i dovozi do nekog centralnog punkta. Moj prijedlog je bio i razgovarao sam sa stručnjacima iz javnog prevoza da imamo 3 centralna punkta u našoj županiji. To je Trogir, to je Omiš i to je gore Klis. A onda na taj centralni punktu, recimo u Klisu, sa manjih kombijima dovode se ljudi i odatle sa velikim ili zglobnim ili običnim autobusima u što češće prometuje prema gradu Splitu. Evo, to je otprilike kratak koncept tog master plana. Mislim da će negdje na proljeće i u konačnici biti usvojen opet na toj županijskoj skupštini i onda ćemo po njemu postupati. Gospodine Boban, što je sa razvrstavanjem otpada? Znamo da je regionalna uprava, to ste vi njoj na čelu, mora riješiti modernu tvornicu za razvrstavanje, a da jedinice lokalne samouprave mora organizirati cijeli sustav, budući da oni sad plaćaju kazne, zato što malo razvrstavamo, postotak je katastrofalan. Lećevica, napokon su ušao izvođač radova. Kada po vašoj projekciji ćemo imati taj zatvoreni krug za razvrstavanje otpada da više ne plaćamo kazne? Dakle, već sada građane moraju i mi svi skupa trebamo razvrstavati otpad na kućnom pragu. Lećevica, kako vi kažete, tvornica otpada, neće doprinijeti tome da ja i vi ili bilo koji građani na kućnom pragu razvrstava otpad. Ona će doprinijeti tome da što manju količinu otpada primi, ali već sortiranog na kućnom pragu. No, u sklopu našeg projekta Reci čova Lećevica, koji nažalost treba biti iskren dugo i predugo je se čekalo, i ja razumijem građane i frustracije građana, jer to je stvarno i iz objektivnih, ali i subjektivnih okolnosti. Da sada ne potrošimo emisiju samo oko toga zašto se to događalo i zbog čega. Ima i subjektivnih naših odgovornosti, ali ima nažalost i objektivne okolnosti zbog čega je tako bilo. Međutim, mi paralelno s tim imamo i 8 pretovarnih stanica. 3 su sada već raspisani javni natječaj. Mislim da ovih dana će biti otvorene ponude i krenut ćemo s 3 pretovarne stanice kako bi lokalnim čelnicima i lokalnom stanovništvu osigurali da u plaćanju odvoza otpada se ne koristi da dionica iz Vrgorca do Lećevice vozi kamion. On će imati pretovarnu stanicu i njihove obveze završavaju na pretovarnoj stanici. Naša je od pretovarne stanice do Reci čova Lećevica kao sabirnog centra. Rok izvođenja je sa projektiranjem i sa ovim, mislim da je 16 mjeseci, čini mi se. Negdje do 25. bi trebali vjerojatno imati. 16 mjeseci i mislim da u tom roku ćemo mi to i završiti, s obzirom da malo smo se informirali i taj koji je na javni natječaj dobio, tvrtka je već pokazala se u tom segmentu kao iznimno kvalitetna tvrtka jer je u konačnici radila neka odlagališta otpada na području Republike Hrvatske, ali su još bitnije ove pretovarne stanice. Zato u Sinju smo gotovi, odnosno krećemo, Zagvozd krećemo, Brač krećemo, ali molit ću da i u gradu Splitu trebamo imati pretovarnu stanicu, da se lokalni čelnici i u gradu Splitu na neki način posvete određenim aktivnostima koje imaju u njihovoj domeni da bi mogli krenuti, jer to je najbitnija pretovarna stanica, da bi mogli krenuti sa izradom pretovarne stanice, naravno i ove druge. Mislim da ćemo u prvom kvartalu iduće godine, ukoliko lokalni čelnici još malo iz svog segmenta djelovanja vezano za pretovarnu stanicu odrade, da ćemo sa svima krenuti već do polovine iduće godine. Mi smo na samom kraju naše emisije, pa me zanima za, finiš, sad ste osnovali novi odjel za imovinsko-pravne odnose, poglavito vezano što ste napravili registar imovine. Bez registra imovine, bez vlasništva 1/1, praktički ne možemo niti aplicirati na evropske fondove. Koji su vam sad novi projekti u planu gdje ćemo povući nova sredstva iz evropske blagajne? Dakle, niz je novih projekata i aktivnosti koje planiramo gdje smo uočili da bi morali taj segment imovinsko-pravni, dakle neće biti dodatnih zapošljavanja, to će biti ljudi pravne struke iz odjela koji su parcijalno radili svaku svom odjelu te stvari. Sad ćemo to staviti na jednom mjestu i evo, krećemo sa tim solarnim elektranama
niz objekata, još uvijek mi ih imamo sve pod našim registrom, registrirane, sve točno znamo, ali niz objekata još nije imovinsko-pravno raščišćeno i riješeno. Nisu 1/1 vlasništvo ili škola ili naše Splitsko-dalmatinske županije. I taj odjel je primaran, taj zadatak, jer danas više ništa ne možete kandidirati Europskoj uniji ukoliko nemate čista imovinsko stanje. Zbog toga nam je to potrebno na jednom mjestu i ja se nadam da uz te projekte, solarne elektrane i ove programe o kojima smo govorili, luke koji nas očekuju, a i niz projekata koji ćemo novi prijedlog zakona vezano za imovinsko-pravna pitanja moramo dočekati spremni. Naime, u 23. godini će se pripremati, odnosno već se priprema polako, zakon, a vlada će ga donijeti, da će se na regionalnoj razini raščišćavati ovi odnosi imovinsko-pravni koji su se prije radili u resornom ministarstvu. Znači, ubrzat će sve to stvar, a to ne da bi se to ubrzalo. To smo u konačnici najbolje vidjeli kroz Zakon o pomorskom dobru, da puno brže i lakše ide ako radite na samom terenu tu stvar, jer ste i bolje upoznati sa samom i problemima, poteškoćama, ali i tamo aktivnostima koje treba provesti za realizaciju tih projekata. Zato smo evo iz tog i da bi spremni dočekali i taj novi prijedlog zakona o tom rješavanju, kako za korist građana, ali tako i za sami projekata naših i lokalnih zajednica naših, jer moram reći da kad smo to, nismo imali vremena kroz emisiju, ali reći ću vam da naša RERA je izrasla jedna od najkvalitetnijih agencija u Republici Hrvatskoj i nije bez veze od strane vlade imenova koordinator agencija svih na području sve 4 dalmatinske županije, oni su sada postali koordinator, a kad znate da kroz brojku od gotovo 7 milijardi kuna je trenutno u opticaju europskih sredstava na području Splitsko-dalmatinske županije, onda znate da uistinu nas čeka jako veliki posao u pripremnim aktivnostima. Moramo se pripremati i za izgradnju škola, jer intencija jeste Europske unije, a i vlade Republike Hrvatske da imamo jednu smjenu. Naravno, nećemo to preko noći moći ostvariti ni za godinu, ni 2, ni 5, ali moramo intenzivno na tome raditi, jer imamo u pripremi već sada 7 objekata obrazovnog sustava koje mislimo kandidirati na ovaj novi operativni program 22-27. Znači, puno posla je pred vama. Mi ćemo naravno i dalje pratiti vaš rad, hvaliti i davati komplimenti, kritizirati i tražiti da još bolje radite za nas. Gospodine Boban, hvala vam na gostovanju u našoj emisiji i želim vam sve uspješno u novoj 23. Hvala i vama što ste mi pružili priliku obratiti se građanima, iznijeti koliko je to vrijeme dopuštalo sve aktivnosti koje radimo, koje planiramo, a vama, poštovani građani, neka je sretna i blagoslovljena 2023. godina, prije svega zdravlje, mir, sreću i ljubav na osobnoj razini, u vašim obiteljima, u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji, u cijeloj domovini, jer to je garancija svih drugih uspjeha. Ako te garanciju ostvarimo, onda će biti puno lakše i u društvu. Hvala na ovim lijepim željama. A poštovani gledatelji, zahvaljujem vama. Pratili ste emisiju Otvoreni studio, te naravno i dalje vas pozivamo da ostanete uz program televizije Dalmacija. Ugodan nastavak večera vam želim uz lijep pozdrav.